Elitno kolo za naše najbolje mlade U19 nogometašice nakon njihovog super uspjeha, prolaska kroz tešku kvalifikaciju, održava se kod nas, a skupina 2 koje smo domaćini vrlo je teška, gdje bi se uz Rusiju, Škotsku i Island trebali izboriti za prvo, odnosno najbolje drugo mjesto koje vodi na Evropsko prvenstvo. Mi smo ušli u taj elitni krug gdje su 24 najbolje reprezentacije u Europi i ovo je za nas, mislim, ko ne kuži, ko ne nije u ženskom nogometu, uspjeh veliki, ne, zbilja ogroman uspjeh. Očekivali smo to, mislim, mi smo ono očekivali da će biti teško, da ćemo morati najvjerojatnije defenzivno odigrati kao što smo odigrali, ali smo se nadali da će ipak cure dati ono sve od sebe i ja pohvala svim curama, zbilja su ono što se kaže do zadnje kapi znoja. Koliko ste znali ovu Rusiju? Pa dosta smo je proučavali, tako da evo, čak smo igrali drugačiji sustav nego što inače igra, igrali smo inače sada 3-6-1 i zbilja smo proučili sve tri reprezentacije, ne samo Rusiju. Inače ove Ruskinje slove kao favoriti ovog natjecanja uz također moćnu Škotsku, koja nam je sljedeći suparnik, dok bi ova utakmica našima trebala biti putokaz kako ih obje eliminirati, pa makar i kroz neodlučan rezultat skupljati bodove. Sada smo mi najmlađa ekipa. Mi najviše 97. godište imamo, najviše 96. U biti imamo 7 igrača 95. godište, to je izlazno godište. I ja sam zbilja ono zadovoljan s tim. S obzirom na bazu koju imamo, ja sam super zadovoljan, evo, iskreno. Ova utakmica, iako je imala svoje šanse, ipak je završila neriješeno bez golova. A naš sastav, kojeg čine uglavnom cure iz Osijeka, Zagreba, Rijeke, Splita i Pregrade, imaju i nekoliko cura koje nastupaju u stranim klubovima. Evo, sad smo slučajno dobili ove dve cure iz Njemačke koje su izraze želju i odlične su, 97. godište, iako su mlađe, odlične cure su. I dobili smo, evo sad, imamo tri cure iz Njemačke, dve, jednu iz Kanade, jednu iz Amerike. Prvo ime sigurno je naša čuvarica mreže Doris Bačić, koja je već naplatila svoj trud prvo transferom u Arsenal, a onda i u Malmo, jednu od najboljih ženskih nogometnih sredina. U klubu je dobro, prvenstvo nam počinje sada 13. Imamo velike ambicije, finale Lige prvaka, osvajanje švedskog prvenstva. A do tada pomoći će Doris da ova prava klapica napravi uspjeh i u druge dvije preostale utakmice. Pa ja sam gledala oba dvije ekipe prije ove utakmice. Rusija je puno discipliranija ekipa od Škotske, premda Škotska ima par individualaca koji mogu okrenuti igru i usmjeriti je u drugom toku, ali mi naravno očekujemo pobjedu. Već je ovo veliki uspjeh za vas, vjeruješ da možete čak biti prvi u grupi ili taj najbolji drugi? Vjerujem i priželjkujem. Kapetanica Monika Conjar bila je prava vatra u igri. Djevojka kojoj je ruski trener dao striknu čuvaricu, no falilo je ipak malo više kako bi se iznenadila Rusija. Dali smo sve od sebe što smo mogli, dogovorili smo se jer su one bile jako nadobudne da će nas pobijediti kao mi smo Hrvatska mala zemlja, ali mi smo pokazali to srce koje imamo i pokazali smo ga na terenu danas. Jel vjeruješ da možete sljedeću utakmicu biti još puno bolje? Normalno da možemo, to ćemo dokazati na sljedećoj utakmici.